Lola pita, da li prestaju reinkarnacije kad nestane karme? Da, prestaju, jer to pitanje sjećanja bivših života je samo pitanje zaborava, zapravo onog što čini vas odvojenim od onog prije i to je iluzija. Sljedeći nivo je sloboda, nema, iznad slobode nema nivoa. Iva, zanima ju kako ste rekli najzad loši ljudi mogu ponavljati loše djela kroz duže vremensko razdoblje, znači li to da netko može biti los kroz više života? Da, Iva, to znači. Život, kad kažem razdoblje, život je samo jedna granica. Za mene je to kao da idete spavati. Kao da me pitate da li neko može biti loš 3 dana za redom. Naravno da može, ne? 4. dan neće biti, ali 3 dana za redom može biti, tako isto i 3 života za redom. Darko, otkud dolazi karma ako svijest teži u stanju bez karme? Dolazi zbog utiska koji stvara određeni doživljaj. Budući da tih doživljaja ima jako puno, svijest se u jednom trenutku zaplete u to, u jednom trenutku zaboravi svoju cjelovitost. Razlog za nastanak karme je zaboravljanje cjeline. Linda pita što bi značilo biti slobodan od karme. Zar karma nije vezana za materijalni svijet? Ne, nije. Karma je vezana za svijest isključivo, a materijalni svijet je odraz svijesti. Zar oslobođenje od karme dovodi do prestanka inkarnacija? Da, dovodi, ali inkarnacije nisu materijalna stvar. Inkarnacije su stvar svijesti. Pamela kaže, možete li objasniti korelaciju između karme i muke? Da li je nužno trpiti da se karma otplati? Ne, karma nema veze, to jest ima veze s mukom kao i sa srećom. Dakle, posljedica karme može biti sreća. Dobra karma stvara sreću, loša karma stvara muku. Jel? Da bi otplatili dobru karmu, morate biti sretni. Da bi otplatili lošu karmu, morate se malo mučiti. To je vrlo jednostavno. Naravno, ljudi žele otplaćivati dobru karmu, ima dobru karmu, pa je ova muka ih smeta. Međutim, vaše pitanje je zanimljivo jer zapravo nije potrebna muka, potrebno je učenje. Mi smo lošu karmu stekli zato što smo pogriješili, zapravo napravili smo nešto krivo. Ako shvatimo svjesno što smo to napravili, neće biti potrebno toliko muke. Zato služe preventivne mjere. Dakle, mi unaprijed svjesno prihvatimo nešto, učinimo nešto, osvijestimo nešto i onda karma jednostavno nema tako snažne posljedice, pa je i muka manja. Mogu li mirnije spavati, kaže Maja, sa saznanjem da je karma apsolutno prazna? Možete. Možete. Dominik kaže, iznad karme postoji zakon milosti koji poništava loša djela, a koji čini veliko dobro djelo. Što mislite o zakonu milosti, što bih rekla na nivou duhovne empatije? Pa da, uvijek postoji anomalija u pravilima. Ta karmička anomalija se po Džotišu oslikava u mitološkom i simboličkom elementu koji se zove Ganesh. Za njega ste čuli, dakle on je zapravo element slobode i da, može se dogoditi da vam postavi neku rupu na putu koja je potpuno neuzročna i neposljedična. Međutim, tu isto su stvari malo triki, jel? Ako se oslanjate na zakon za tako nešto, dakle da će se dogoditi nešto što će vas spasiti od vaših loših djela, automatski se zapravo to sigurno neće dogoditi, jer ako to očekujete ili tražite, znači da niste spremni primiti. Ne? A ako postoji takva stvar kao što je milost, on neće doći zbog toga jer vi to tražite. To će se jednostavno dogoditi jer to je element slobode.